Sunce koje se pojavilo jučer uspjelo je otopiti dobar dio cesta, kažu u Cestniku. No snijeg ponovno pada. Unikomove ekipe rade na čišćenju neprekidno više od 70 sati. Ne može se istovremeno intervenirati na svim lokacijama, stoga molimo sugrađane za strpljenje jer radimo po prioritetima, poručuju iz Unikoma. Jučerašnji dan bio je svojevrsni predah pred nove snježne padaline. Sunce i sol su odradili svoj dio posla, sve ceste koje su bile pod suncom čak su do kraja dana bile i suhe. Primjer, govorim, zapadna obilaznica Osijek prema Vuki je državna cesta D7 bila suha 100% sinoć. Dok neke ovisi o kojoj su nisu sunce, suncu bilo izloženo, te su bile još pod snijegom. Znači, ali sve naše ceste su prohodne i dan danas. Puno nam se građana javlja, nezadovoljni su zbog toga što njihove ulice nisu očišćene. Zbog toga smo otvorili, a i uvijek je otvoren naš besplatni telefon 0800 200 025. I građani trebaju samo dojaviti svoju lokaciju, svoju adresu gdje treba počistiti. Taj popis ulica ćemo proslijediti gradskom poglavarstvu i onda će oni odrediti prioritete. Prema prognozama koje imaju u Cestingu, snijeg će prestati padati u srijedu ujutro. Do tada predviđa se pašće više od 20 cm novoga snijega. Što učiniti s novim snijegom kada se ni staroga još nismo riješili? Mi ćemo taj snijeg voziti na najvjerojatnije na Pampas, tamo gdje je sajam. Tamo ima veliko parkiralište, tamo je tvrda podloga i mi to dogovorno jučer sa gradonačelnikom rada osim gospodinom Bubalom da snijeg vozimo ako bude potreba prema to parkiralište ili prema rijeci Dravi, ko što je Unikom sinoć vozio iz centra grada. Najmanji problem, to ćemo mi odvesti. Znači, Pampas će dobiti jedno veliko snježno brdo stvoreno za sanjkanje i uživanje. Najvjerojatnije, ako ovaj snijeg bude ti 20 cm, a u srijede četvrtka mi ćemo voziti taj snijeg na Pampas, pa mogu se djeca tamo i sanjkati. Veliki broj Osječana u svoje automobile nije sjeo još od petka prije podne kada je snijeg u Slavoniji i Baranji počeo obilnije padati, pa tako ni vlasnici ovih automobila u Zadarskoj ulici. S druge strane, uzeli su lopate u ruke, pa je Zadarska ulica u Osijeku, u samom središtu grada, ipak jedna od onih u kojima je kretanje pješaka potpuno sigurno i bezbolno. Meni je bitno da sugrađani budu zadovoljni, ali svakako da kontinuirano dobijamo i pojedine primjedbe i tako ih promptno i rješavamo, zato jesmo na ovakav način umreženi i koordiniramo ono u više navrata, tijekom dana imamo koordinacije, telefonske pozive, mailove i ono sve što dobijamo rješavamo promptno, ali u izvanrednim okolnostima nastojimo poštivati one prioritete koji su ranije zadani, znači prvi stupanj, drugi, treći i četvrti, tek onda peti, one sporedne možda neke lokacije u gradu, ali evo i to smo nastojali jučer dobrim dijelom obuhvatiti. Dobar dan. Kod vas je prava radna akcija, vidimo. Je, je. Da. Koliko ovo već dugo traje? Ma ne traje drugo, evo pola sata. Da. Vas bilo više ili samo vas dvojica? Samo nas dvojica, sve smo to očistili. Ovo je vaš ulaz? Je, moj ulaz, broj 8. Koji je ovo već izlazak na čišćenje snijega zadnjih dana? Evo, to je već peti puta. Da. Ste se kretali malo po gradu, jeste vidjeli, ste zadovoljni sam, kako? Ja sam zadovoljan, sam super, ljudi stvarno očistili su dosta toga. I stožer za zaštitu i spašavanje Osječko-baranjske županije na terenu je i spreman za sva potrebna djelovanja. No, kako kaže župan Vladimir Šišagić, većih problema nisu imali, pa ni u rubnim i manjim mjestima županije. Stožer je kontaktirao sa svim jedinicama lokalne samouprave. Naravno da je otežan život upravo u tim selima koje su na periferiji ili na područjima koja su i brdovita, jer su malo teži uvjeti, ali nekakvih posebnih problema u ovome trenutku nemamo. Jedini problem koji smo imali evo od jutros, to je škola u Bijelom Brdu. Tamo je došlo do kvara na grijanju, tako da smo odmah uputili odgovarajuću tvrtku koja će razriješiti ovaj problem. Treba će nekoliko dana, tako da smo donijeli odluku da se u ovoj školi u Bijelom Brdu do nedjelje obustavi nastava, jer u tom razdoblju očekujemo da se kvar otkloni i da se grijanje uspostavi. Županijski stožer za spašavanje Osječko-baranjske županije sutra će održati sjednicu na kojoj će razmotriti nove podatke s terena. U skladu s njima poduzet će sve potrebne mjere.